Miroslav je stalni korisnik pučke kuhinje u Slavonskom Brodu i to od prvog dana. Samcu s niskim primanjima topli obrok u danu, kaže, znači sve. Što se tiče hrane, hrana je izvrsna, kvalitetna i ima je u dovoljnoj količini. I ja bih pohvalio i naše kuharice koje su jako dobre prema nama svima. Iza Miroslava je 25 godina radnog staža. Spletom životnih okolnosti, kaže, ostao je samac i na socijali, no ipak našao je vremena i za neka dobra djela. Krv je nedavno dao jubilarni 100. puta, a 2015. bio je volonter u izbjegličkom kampu u Slavonskom Brodu. Vjerujete li u dobrotu ljudi još uvijek? Moramo vjerovati. Tomo je također samac i stalni korisnik pučke kuhinje. Supica, tijesto, gulaš, kolač, super je sve. Ste zadovoljni inače kuhinje? Jesmo, jesmo. Što vam znači jedan topli obrok u danu? Pa znači puno kad čovjek nema. Što se tiče broja korisnika, trenutno smo negdje na oko 100 obroka dnevno. Kuhamo od ponedjeljka do petka. Znači petkom dajemo 3 obroka, 2 kuhana i 1 suhi obrok, s obzirom da vikendom ne radimo. Za blagdane se ovdje pripremaju jela koja su inače tradicionalna na svim stolovima, a tako će biti i za Uskrs. Biće kuhana šunka, kuhana jaja, mladi luk, francuska salata, bit će neko svinjsko pečenje. Kao i za Veliki petak bit će šaran, krompiro salata i juha. Hrana je ovdje mnogim korisnicima ne samo za tijelo, već i za dušu. Pučka kuhinja često je mjesto susreta pa i prijateljstava. Postali smo velika obitelj, ja bi više tako rekla. Kroz ove godine upoznali smo jedni druge. Dosta dobar nam je odnos međusobno, vidimo kad je neko loše pa ga utješimo, vidimo kad je neko dobro pa evo i s njim smo sretni, tako da prolazimo sve zajedno što bi se reklo, znači iz dana. A ovih dana Caritas provodi korizmeni projekt Blaženije je davati nego primati. Cilj je prikupiti materijalnu i financijsku pomoć za rad pučkih kuhinja i Centra za prihvat beskućnika. Velikim dijelom rad pučke kuhinje pomažu povremeni i stalni donatori. U preduskrsno vrijeme prava je prilika za nazvati pučku kuhinju, doći ovdje i donirati, jer evo sve što se donira zapravo konkretno onima kojima stvarno najviše. Tako je. Uz materijalnu donaciju naši vjernici, naši građani mogu najbolje u svojim župama preko župnih Caritasa donirati i to se onda doveze evo, i do naše kuhinje. Poslovni subjekti evo, grada Slavonskog Broda i okolice već dugi niz godina prate rad kuhinja financijskim donacijama i evo, ako mogu reći, drago nam je kad kroz te godine vidimo kako su neke firme rasle zajedno s nama i evo da su uspješni, a opet da imaju i jednu društvenu odgovornost prema onima koji su u potrebi. A materijalne donacije u hrani, poručuju iz Caritasa, uvijek su dobrodošle. To je uvijek klasika, to već znaju oni koji doniraju pučkim kuhinjama, to su vam osnovne životne namirnice kao i u kućanstvu. Naravno uz to i naravno i sredstva za čišćenje koja mi koristimo, jer moramo držati prostor čistim. Tako da evo, to su neke najveće potrebe. Ali ono naglašavam, kuhinje ili ova kuhinja radi cijele godine, tako da u svako doba možete donirati. Naravno, bilo bi dobro uz prethodnu najavu, tako da uvijek ćemo primiti donaciju. Caritas Đakovačko-Osječke nadbiskupije trenutno ima 3 kuhinje u Slavonskom Brodu, Osijeku i Vinkovcima. Vrijedne kuharice svakoga dana tu pripremaju obroke za više od 300 socijalno ugroženih građana.